Renée Passaro bila je tineđerica kada je 1966. zbog jake alergijske reakcije u kući svojih roditelja umrla. Bila je klinički mrtva 45 minuta. Tek nakon 45 minuta ponovno je živjela. Prvo izašla je iz svoga tijela. Počela osjećati povezanost i jedinstvo svih stvari. Postala je svjesna Boga i shvatila je da je Bog središte svega. Isus Krist. Prikazan je cijeli njezin život. I shvatila je da svaka odluka ima posljedice. Naučila je važnost naših motiva iza izbora, iza naših odluka. Da uvijek bita naša namjera i stanje srca u izvođenju tih djela. Da sve trebamo činiti iz ljubavi prema Bogu. Promatrala je kako svaka radnja, ako je puna ljubavi prema Bogu, dotiče osobu, ima efekt mreškanja, dotičući drugu pa još jednu. Vidjela je da su djela učinjena s ljubavlju važnije od bilo kojeg zemaljskog bogatstva ili intelektualnog postignuća. Naučila je suprotno, da svaki sebični ili okrutni čin da se širi i da utječe na sve, uzrokujući veliki nemir, bol i negativnost. René je prikazan jedan dio iz njezinog života koji se jako svidio Bogu. Ona je prije nekoliko godina bila volonterka u ljetnom kampu za djecu s posebnim potrebama. I naišla na jedno dijete s kojim se nitko nije htio družiti. Njoj je bilo žao i ona je željela učiniti sve da se i to dijete osjeća voljeno. Dala mu je čašu hladne vode da popije. Pričala s njim i pokušala smiriti njegovu uznemirenu prirodu. Njezinu akciju tog dana od ljudi nitko nije primijetio niti nagradio. I ona je zaboravila na to. Ali pred Bogom, Božim očima ovo je bilo veliko. I shvatila je da upravo ovaj njezin nesebičan čin, rođen iz ljubavi i ljubavi prema Bogu, koju među vremenu potpuno zaboravila, smatrao se najzaslužnijim i najvećim dijelom od čitavih dijela u njezinom životu. René je rekla: ljubav nas je dovela u postojanje. Iza svega ovoga stoji ljubav na zemlji. Ljubav nas vodi kroz cijeli život i prati. Ništa ne možete učiniti da biste bili vrijedni te ljubavi, neizmjerne ljubavi. Neizmjerno ste voljeni od Boga. Ti si ništa drugo nego Božja tvorevina, Božja umjetnina. Ljubaznost, nesebičnost, istinsko služenje drugima su lekcije koje ovdje na zemlji moramo naučiti prije nego stignemo tamo, pred Boga. Ništa nečisto neće stati pred njega. A on je ljubav, dobrota i mi moramo postati takvi. Dok je Satona potpuno suprotnost. Satona je mržnja, depresija, tuga, zlo. I ti danas odaberi kome ćeš služiti. Onaj tko je zaboravio sebe i svoje ciljeve pronašao Isusa i stanovnike njegova kraljevstva. Onaj koji je zaokupljen samim sobom, taj luta u pustinji, nemara, žaljenja, tuge i depresije. Glavni ključ za samosvladanje je samozaborav.